Evo, krenula je utrka, tu će odmah na čelo Tomko Bratović i Tomislav Novosel, članovi Dina iz Vidnica i Zagreba. To nas sada očekuje brža utrka na 2000, odnosno 3218 metara. Pratit ćemo ovdje također prolaze. Evo ga već prvih 200 tu računajući start, točno negdje na 32 sekunde Vuko Bratović, evo i tu je na trećem mjestu Miškovih, Belčić, Slavina Cintić i Hasan Begović. Vidite da je to odmah žustra, brza utrka, gdje će zanimljivo vidjeti i na tablicama Europske svjetske federacije kako će proći naše takače, s obzirom da se ova utrka ne trče baš tako često, ali u svakom slučaju jedno novo iskustvo za sve dugo prodaše, kao i za organizatore, ali pripremiti taj start. Evo na već 400 metara, 65 sekundi, dobro, to drži Novosel, Miškovih ispred Belčića, a skupimo u broju 3 pregledi Slavina. Vuko Bratović po lokaciji 800-1500, Novosel dugo progaš, kao i Miškovih, Belčić također svestan takač, Bruno od 800 do 5000 metara, a sada 600 metara i 1.38. Vuko Bratović Novosel, 1.38, 600 metara. Miškovih drži to na distanci, kao i Belčić. Slavina Cvitić, Masabegović, broj Zagreba. Tamo na petom, šestom mjestu. Čeka nas prolaz sada na 800 metara. Novosel u prilici možda proći tricu nego što je išao samo tricu. 2.10 prolazi Vuko Bratović, 2.10 na 800 metara. Sljedeći prolaz bit će na 1000. Miškovih i Belčić, čisti razmak. Ali gdje ćemo sada prolaz ovdje na 1000 metara. Dakle, to je tu gdje su startali. Tako da trkači imaju taj orijentir. Što znači da još 11 krugova, još 2200 metara. Vuko Bratović prolazi 2.44, Vuko Bratović, toga prolaz do Novosel, Miškovina 2.50, Prečića 2.51. Slavina prolazi na 2.56, prvih 1000 metara. 2.56, sada ćemo vidjeti koliko još može pitirati vrijeme Vuko Bratović, malo se to prati Miškovih i Belčić sada na distanci. 1200 metara, 13 za Vuko Bratovića, 3.18. Vuko Bratović je očito odradio ulogu zeca za Tomislava Novosela, vidjet ćemo sad kako će to iskoristiti i Miškovih i Belčić.
1500, možda sam negdje na 4.09, to je eto, Rikan koji je išao, kada je išao i 3000 metara, sada ostao Novosel. 5.32 Novosel. Rezultat je 0.4, a sam Megović četvrti.